dobal utvrda i do tih uređenja Hrvatskih voda mi već tad moramo znati gdje je šta, gdje je tako, moram vidjeti. Jedite prebrzo. Plaćaš ti, bolje. A čekaju neki ljudi dođe isto. A nećemo da ljudi iću tu. Županijske uprave za ceste, sve ceste na području općine, kako su financiranju 50-50 do sad, tako i mi smo osobno kao općina sve nerazvrstane ceste rekonstruirali. Znači, infrastruktura nam je u dosta dobrom stanju, promijenili smo prije jedno dvije godine i sve žarulje, cijela nam je općina osvjetljena sa LED rasvjetom. Ono što imamo još za završiti, što smo mi napravili, je glavni projekt za vodovod, to bi vas neko mogao pitati, je Bjelovački Kostreši. Ko će nama učenicima otvoriti nove mogućnosti i pružiti prilike za rad i razvoj. Sada pozivam našu ravnateljicu, gospođu Svjetlanu Tupeković, da nam se obrati. Kažu učenici, idi pa vidi ima li naša škola kola. Ove riječi kao da je pisala ravnateljica, tako da ravnateljice shvatili smo poruku. Naravno da su potrebe velike, ali evo vidim da smo zaista svi sretni, svi uzbuđeni, svi dobre volje zbog toga što smo obnovili još jednu našu školu i što ćemo svi zajedno omogućiti našim učenicama i učenicima da pohađaju nastavu u svom mjestu, u svom matičnom objektu nakon strašnog potresa koji smo pretrpjeli krajem 2020. godine. Ovo je zaista nova škola, moderna škola, konstruktivno ojačena od konstruktivnih zidova, od promjena svih mogućih instalacija, skolarije, ali isto tako i opreme koja je osobito značajna za osvajanje znanja onih zbog kojih smo danas ovdje, a to su naše učenice i učenice osnovne škole Katarina Zrinska Mečenčani. Ova škola za ovaj kraj znači doslovno sve. To znači zadržavanje ljudi u ovom kraju, zadržavanje učenika, zadržavanje njihovih roditelja i mi nastojimo unaprijediti obrazovanje u čitavoj županiji, dakle i osnovne škole, i srednje škole, i ove godine smo uvodili u tehničku školu Sisak i područja za robotiku. Jer cilj nam je da zadržimo učenike nakon završetka osnovne škole, ali i srednje škole na području naše županije, a osobito učenike nakon završetka osnovne škole u ruralnim područjima, koji se postavljaju u našoj